Poštovani gledatelji Vinkovačke televizije i naše nove emisije Ljeto u Ravnici, dobar vam dan, lijepo vam ovo vruće poslijepodne. Kod nas u Ravnici kažu 36 stupnjeva je i to čak u hladu. Mi se nadamo da ste vi pod okriljem svoga doma, da ste naravno na našem programu i da onako jedva čekate ovu novu emisiju koja će trajati gotovo cijelo ljeto. Mi za vas u ovoj emisiji koja će trajati inače 45 minuta pripremamo razno razne teme. Dakle, tu će biti i tradicijski sadržaj, tu će biti i zabavno glazbeni program, tako da svakako naša preporuka topla, ostanite s nama. Nakon kratkog džingla vraćamo se ponovno u studio. Ponovno smo u studiju Vinkovačke televizije i emisije Ljeto u Ravnici, a nekako prva gospođa, prva dama koja ima priliku sudjelovati kod nas, to je gospođa Kata Krešić, ravnateljica Zavoda za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i dobar dan dragim Vinkovčankama i Vinkovčanima u ovaj vrući ljetni dan. Kako ćemo se, ravnateljice, vi najbolje znate i uvijek iznova idemo kod vas, surađujemo, pitamo vas kako se zaštititi od ovih vrućina, od ovog toplotnog udara vala, a dakle znamo da je bezbroj razloga i uvijek iznova valja ponavljati, je li tako? Doista valja ponavljati uvijek iznova, pa ja bih rekla i one stvari koje se znaju još od davnina. Uvijek kada je riječ uopće o nekakvim mjerama vezanim bilo uz izlaganje visokim temperaturama ili neki drugi savjeti vezani uz način života koji onda utječe i na naše zdravlje, onda ja vrlo često volim reći trebamo se samo podsjetiti kako su živjeli naši stari i kako su se oni ponašali za vrijeme velikih vrućina. Klima se mijenja i danas imamo dojam da su temperature više, da su vrućine teže podnošljive, da ih teže podnose ne samo stariji i bolesnici, nego čak i mladi. Ima i objektivno razloga za to i doista sigurno da su se klimatski uvjeti promijenili i da teže se prilagođavamo visokim temperaturama, ali ima i onoga, rekla bih, i subjektivnoga, jer više nekako pričamo o vremenu, više o tome razgovaramo, više razgovaramo o utjecaju vremena na ljudsko zdravlje, što je jako dobro, i onda u skladu s tim i savjete kako se ponašati. Ono što je ključno kod ovako iznimno visokih temperatura je pridržavati se savjeta vezanih uz aktivnosti koje obavljamo tijekom dana. Ako to ikako možemo regulirati, onda je ključno izbjegavati aktivnosti u vrijeme najviših, dakle, temperatura, to je tijekom dana, i te aktivnosti prilagoditi u jutarnjim ili večernjim satima, naročito ako su to fizički poslovi, a naši stari su se toga itekako jako dobro pridržavali, kada su sve svoje fizičke poslove obavljali rano ujutro, negdje između 4 i 7 sati, pa i danas je preporuka da ako imamo takvih poslova koje možemo obavljati, a to su ovi vanjski poslovi, treba ih obavljati u to vrijeme ili kasnije na večer kada temperature ipak popuste. To je onaj, ja bih rekla, generalni savjeti, ali oni individualni, oni se odnose na to da svoj način prehrane, svoj način, dakle, dnevnoga ritma i ponašanja prilagodimo također visokim temperaturama, a ključno je u svemu unos dovoljne količine tekućine koju trebamo tijekom cijeloga dana rasporediti. Dakle, jako je važno da se ta tekućina rasporedi u manjim količinama češće, a ne odjednom velike količine tekućine koje također mogu dovesti do određenog disbalansa u organizmu. Jako je važno da te tekućine budu različite, da one sadrže i određene minerale, dakle, da sadrže i soli, znači kroz putem juhe ili sličnih takvih tekućih namirnica, čajeva, hladnih, dakle, čajeva, ali ja bih rekla nenadomjestiva je voda koju treba uzimati u dovoljnoj količini. Jedna jedina i prava. Mi smo blagoslovljeni, rekla bih, pitkom vodom koju možemo iz naših slavina piti, i tu mogućnost koju dobar dio svijeta nema, mi moramo uvelike iskorištavati i tu vodu, dakle, tijekom dana što češće konzumirati. Jako je važno da prehrana bude lagana, da to budu namirnice manje pržene, dakle, a više lagano kuhane ili povrće, voće,
dakle čak i termički jel neobrađeno nego sirovo, da to budu mliječni proizvodi, dakle da ta prehrana bude izbalansirana, ali da izbjegavamo pržena i teška jela. Salate također preporučuju. Salate različite koje sada u izobilju imamo svih vrsta u vrtovima i u našim voćarnama. Dakle, nastojati što više preferirati tu prehranu. Boraviti koliko je god moguće u rashlađenim prostorima, dakle u klimatiziranim prostorima. Međutim, tu uvijek upozoravamo da jako treba biti oprezan i mudro se odnositi prema korištenju klime. Jednako loše može biti preklimatizirani prostori, prehladni prostori, naročito kada je osoba prisiljena mijenjati mjesto, dakle mijenjati poziciju iz rashlađenoga u neraslađeni prostor. Taj nagli prelazak iz jednoga u drugi može također biti stresan za organizam. Nije dobro hladiti prostor sa prevelikom razlikom u temperaturi. Tvrdi se da ona ne bi smjela biti veća, ta razlika od 7 stupnjeva u odnosu na vanjsku temperaturu. Ono što je također važno, što mi možda nemamo ovdje naviku i običaj, a to je nositi pokrivalo za glavu kad hodamo po vani. Još naši muškarci to i nose, ali žene rijetko, i to bih svakako preporučila da se nose pokrivala za glavu, a naročito neizostavno kod djece. Neizostavno imati šeširiće, kapice, dakle lagane, imati sunčane naočale na očima, djeci također sunčane naočale ako moraju ići u to doba dana. A naravno da je preporuka i ono što uvijek ponavljamo, ne ako nismo prisiljeni između 10 i 17 na večer izlaziti, ako za to nemamo veliku potrebu, naročito ne stariji. Stariji su ti koji su posebno također ugroženi i prema njima trebamo se posebno odnositi. Trebamo jako često provjeravati naše stare ako žive sami, obilaziti ih svakodnevno, čuti se s njima telefonom više puta ako treba dnevno. Dakle, voditi računa da je sve, kako mi volimo reći, u redu. A naši stari znaju kako se trebaju ponašati, samo neka se sjete toga. Dakle, neka to ne zanemare i budu tvrdoglavi i izlaze u ono najtoplije vrijeme van, dakle, pogotovo oni koji to ne moraju. Možda nekim gledateljima onako zvuči suludo, zašto mi opet iznova, dakle, spominjemo ono gotovo u svim medijima se unazad nekoliko dana, upravo zbog ovog toplotnog udara, konstantno ta tema provlači, dakle, pazite. Što je primjerice s onim bolesnicima koji boluju od kardiovaskularnih bolesti? Oni su uvijek nekako ono, oni su nam najveći posebno rizik od ovog vremena oni smeta su, i nama mladima. Naravno, ali oni su jedna, ja bih rekla, posebna rizična skupina. Ima još nekih, ali kardiovaskularni bolesnici i općenito bolesnici koji boluju od nekih drugih srčanih kroničnih bolesti, astma ili neke druge plućne bolesti, ali kardiovaskularne bolesti su bolesti koji su neposredno pod utjecajem i promjena atmosferskog tlaka i visoke temperature. Oni se ovih preporučenih mjera naročito trebaju strogo pridržavati i što je jako važno, uzimati redovito svoje lijekove, korigirati terapiju ako je potrebno, naročito osobe koje boluju od visokog tlaka, češće mjeriti tlak i onda korigirati uporabu lijekova, držati lijekove u hladnjaku. To je jako važno također kod visokih temperatura, naročito ako nemamo klimatizirane. Sve ili imamo nekakvu određenu? Ljeti čuvati gotovo, rekla bih, sve ako nemamo klimatizirani prostor, čuvati ih u hladnjaku jer je to sigurnije. Ako imamo klimatizirani prostor pa je temperatura u prostoru umjerena, onda ti lijekovi mogu biti izvan hladnjaka. Ali nažalost nemaju svi klimu. Mi moramo se sjetiti da su kod izrazito visokih temperatura, kao u ostalom zimi, i kod izrazito niskih, posebno ugrožene, inače socijalno ugrožene osobe koje nemaju klimatizirane prostore, osobe koje, hvala Bogu, kod nas ih nema, tako beskućnici, dakle koji ne mogu, nemaju se niti krov nad glavom, a kamoli klimatizirani prostor. Preporuka je da i osobe koje nemaju klimatizirani prostor tijekom dana borave jedno određeno vrijeme, recimo u nekom od trgovačkih centara, malo
malo se šetaju po trgovačkim centrima, malo negdje sjednu, dakle u klimatiziranom prostoru. Preporuka je da ako imaju vremena, ako ne rade, dakle ako su to starije osobe, pokretne su, ako od kuće nemaju klimu, neka proborave u takvim prostorima 2-3 sata dnevno. Ili u nekim drugim klimatiziranim prostorima, ili odu kod nekih, kod svoje rodbine, prijatelja koje imaju. Dakle, bitno je da ne borave cijelo vrijeme u tim neklimatiziranim i da si odaberu prostorije koje su najhladnije u kući. Jako je važno, to svi znamo, zamračiti, kako mi kažemo u Slavoniji, te naše kuće, stanove tijekom dana, ujutro pozatvarati da nam ne ulazi toplina, dakle zračiti i provjetravati tijekom noći, napraviti dakle provjetravanje kada je temperatura niža. A tijekom kod nas dana, poznati kao propuh. Tako je, mi što kažemo propuh, tako nema. Je, tako u Europi, a u Americi naročito. Jel? Sjetimo se knjige, jel? Propuh punica i slično. Da. Kakva su vaše iskustva? Recimo, mi onako živimo u jednom zanimljivom podneblju. Kada upekne u zemlju, kada krene isijavati i nemamo vjetra i nismo na moru i nemamo onog finog maestrala koji će nas rashladiti, a vi najbolje znate ono kakvo je stanje u Zavodu za javno zdravstvo kod nas. Naravno da je i inače kada su visoke temperature, zabilježeno je u svijetu da dolazi do porasta zdravstvenih poteškoća i pojačanog, rekli bismo, javljanja, naročito u hitne službe i liječniku osoba koje imaju određene zdravstvene tegobe. Inače, tada je zabilježeno da se oni češće javljaju liječniku, a zabilježeno je i porast smrtnosti, naročito kardiovaskularnih bolesnika. Ali evo, kad ste spomenuli nemamo mora, imamo banju. Imamo banju i doista... Zapravo mi imamo naše more. Da, treba ju nekako koristiti. Da, treba naravno u sav oprez, jel? Ali ili bar tamo proboraviti neko vrijeme gdje ima više, kako vi kažete, i vjetrića, gdje je nekako zrak protočniji i voda je u blizini i odmah je to ugodnije. Tako da evo, treba si naći mjesto gdje je ta temperatura ipak nešto niža i olakšati si ove dane. Kakve su prognoze? To će sad potrajati kratko. Mi svakodnevno dobivamo biometeorološku prognozu iz Državnog hidrometeorološkog zavoda, tako da ta upozorenja onda idu i prema relevantnim ustanovama, pa možemo pratiti. Danas i sutra smo mi, kako kažemo, u Slavoniji u crvenom, to znači visoka opasnost, a onda već ulazimo u onu nisku ili gotovo da nema rizika. Tako da treba se prilagoditi. Treba prilagoditi i svoj način života i rad. Ja bih se sjetila još nekog jako, jako važnog, a to su radnici koji rade vani. Dakle, jako, to je vrijeme, dakle ljeto je vrijeme kada se radi vani i poslodavci doista moraju voditi brigu o svojim radnicima koji rade vani, da se dovoljno često odmaraju, da ulaze u sjene, dakle u hladnije prostore, da imaju dovoljno tekućine, da imaju pokrivala za glavu i da imaju dovoljno, rekla bih, vremena za odmor i za micanje sa tih visokih dnevnih temperatura i sa sunca koje ne milo prži, koje nam je izvor života, ali evo, ljeti kada inače nekako je atmosfera, uvijek svi volimo to ljeto, nekako svi smo se pripremamo, trebali bi se osjećati živahnije, poletnije, idemo na godišnje odmore, veselimo se, a onda nas to ljeto tako nekako sa svim tim svojim evo i stranama drugima nekako malo suprimira u toj našoj radosti. Ne smijemo si dozvoliti da nam to pokvari, to veselje i radost, nego malo se pridržavati nekih savjeta i spriječiti poteškoće. Naravno kad idemo na more, tamo se jako moramo pridržati, a i na banji se jako moramo pridržavati. Kad ćemo biti na suncu, to ponavljamo. Kada ćemo se sunčati, mi žene pogotovo. Tako je, a djeca naročito. Djeca naročito. Hvala vam puno na vašem gostovanju. Probili ste led u našoj prvoj emisiji. Evo, hvala vama na pozivu. Želim vama i svim našim sugrađanima dobro, lijepo ljeto iz kojeg ćemo izaći zdravi u jesen i ostati zdravi cijelu godinu. Hvala lijepa. I sad ću vas samo još nešto pitati. Znate li na koji način se još može zaštititi od ovih visokih temperatura i od ovoga
vrelog sunca. Možda znate kako vi fino zatvoriti se u hladnu prostoriju i čitajući knjigu primjerice iz naše gradske knjižnice i čitaonice. To je izvrstan prijedlog koji meni itekako odgovara. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. A evo, dragi gledatelji, kako sam upravo i rekla, neka ovo bude jedna od metoda kako se zaštititi od sunca, a to je dakle u okrilju vašega doma, dakle zamračite prostoriju, fino čaša vode kraj vas i knjiga iz gradske knjižnice i čitaonice koja preko ljeta ima novo radno vrijeme. Mi smo prije nekoliko dana bili tamo, pa evo pogledajte što vam donosimo, koje nove informacije iz gradske knjižnice. Većina ljubitelja štiva složila bi se da je najbolje ono ljeto koje se provede u društvu s knjigom. Čitanje je in na bilo kojem mjestu, u sobi, vrtu, u parku, na klupi ili pak uz more osluškujući zvukove prirode. U ljetnim mjesecima traži se... A naslovi koji se posuđuju normalno, ljetna literatura, najviše se traže ljubići, krimići, nešto između. A od naslova... Jonezbo. Bez daljnjega, još uvijek je na top listi. Onda, na primjer, šta bi još mogli, nešto iz istočnjačke kulture, recimo ovaj Afganistan, onaj Tisuću žarki sunaca, Goniš zmajeva, ili nešto, puno ljudi traži literature po istinitim događajima. Očito je da je bestseller 50 nijansi sive pomalo pao u zaborav, jer odabir čitatelja otišao je sasvim u nekom drugom smjeru. Istočnjačka kultura u koricama nešto je traženija, kažu knjižničari, no i znanstveno-stručna literatura poput psihologije ili pak religije. Ljudi jako puno traže o anđelima. Ta vrsta literature, bilo šta o anđelima, o... neku duhovnu recimo ili obnovu ili nešto za svoju dušu. A o duši grada brinu se ovi ljudi. U ljetnim mjesecima kada se razmišlja o odlasku na godišnji odmor, oni provode različite aktivnosti i to u okviru ljeta u Vinkovačkoj knjižnici. Jedna od zgodnijih aktivnosti je poticanje čitanja u parkovima. A evo imaju Vinkovci lijepe parkove i evo upravo ćemo i pokušati oživjeti i čitati na klupama u parkovima. Za Dan grada Vinkovaca 20. srpnja gradska knjižnica i čitaonica priprema poseban program. Tako će se od 15. do 23. srpnja moći uživati, ali i sudjelovati u mnogobrenim događajima. 18. srpnja u dvorištu knjižnice s početkom u 21 sat bit će prikazan film vinkovačkog zavičajnika Antona Papića Bio jednom jedan čvor. 19. srpnja pak na Krnjašu pod Bosutom kraj Kozarca stare igre i priče za djecu s početkom u 16:30 sati. Zatim od 15. srpnja ćemo imati ovdje izložbu ulicama grada koju smo posvetili. Evo, to će biti knjižnične građe vezana za 50 godina postojanja naše turističke zajednice. Poželjno je zaviriti među police Vinkovačke knjižnice i pronaći nešto po svom ukusu. To se može učiniti svakog radnog dana, neovisno o ljetnom radnom vremenu. Tako će gradska knjižnica i čitaonica od 27. srpnja do 27. kolovoza raditi u jednoj smjeni. Ponedjeljkom i utorkom od 12 do 19 sati, srijedom, četvrtkom i petkom od 8 do 15, a subotom od 8 do 13 sati. Već 29. kolovoza Vinkovačka knjižnica i čitaonica radit će uobičajeno. I šetamo se mi tako laganim ljetnim korakom po gradu Vinkovcima. Bili smo malo u Zavodu za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije. Sad smo joj malo prije bili u gradskoj knjižnici i čitaonici. A onda lijepo prođemo kroz Vinkovački korzo i dođemo do gradskog kazališta. A kad tamo, puno aktivnosti. Dobar dan želim gospodinu Zdenku Rečiću, ravnatelju gradskog kazališta. Dobar dan vama i vašim gledateljima i posjetiteljima gradskog kazališta. Jako lijepo i njih ste se sjetili. Pa, ipak oni su naši, oni su naši zbog kojih mi postojimo. Kako ste došli do nas, do Vinkovačke televizije po ovom vremenu? Moramo pitati. Da, to je bilo. Pokušao sam ono hvatat hlad u ćoškoj, uz rub kuća i tako. I nekako sam uspio.
mogu reći ovdje kod vas ugodnije nego što sam očekivao. Ugodno, lijepo. Onda će biti i ugodan ovaj razgovor. Dakle, brojne su aktivnosti, iako je u gradskom kazalištu kada je ljeto, onda je nekako i ljetna stanka, je li tako? Jesam li pa je, ljetna je stanka, možda onako percepcija u javnosti, no mi u kazalištu sad intenzivno radimo, pripremamo se za iduću sezonu, iako još nije ova završila. Znači, ako bi mogli reći da u principu naša kazališna sezona završava u mjesecu srpnju, 15. srpnja, sa našom predstavom Čehov na kvadrat, gdje pozivamo vaše i naše gledatelje da dođu na predstavu. To je komedija, besplatan je ulaz, to je u biti u stvari poklon gradskog kazališta Joze Ivakić građanima grada Vinkovaca za dan grada Svetog Iliju, koji će gradsko vijeće proslaviti u biti opet u našem gradskom kazalištu 20. srpnja sa svečanom sjednicom, dodjelom nagrada zaslužnim građanima grada Vinkovaca. Lijepo, to nije nešto što nije neuobičajeno. Tako je, u principu. Gradsko kazalište uvijek svake godine iznova je domaćin. Tako je, i mi svake godine tradicionalno završnu poklonimo jednu kazališnu predstavu sa besplatnim ulazom, no u mjesecu srpnju ima aktivnosti kod nas. A to su. Znači, evo, spomenuta ta predstava Čehov na kvadrat, gdje je predstava u kojoj će se naši sugrađani gledatelji opustiti, nasmijati i pogledati i vidjeti što mi radimo u kazalištu. Malo se odmaknuti, jel tako, od ovih teških tema? Tako i je, tako ovih je. To previranja. Je ovako jedna predstava koja je možda i za opuštenje, da se malo i nasmijemo i opušteni budemo. 19. srpnja u 20 sati imamo glazbu i poezija, prigodni program za poginule i nestale. I u srijedu 20. srpnja u 11. sati je svečana sjednica. To su predstave u našoj velikoj dvorani, no naša gradska galerija gradskog kazališta je aktivna. Vi ste ih popratili. Bila je otvorena izložba naših pola stoljeća Hrvatskog arhiva i turističke zajednice grada Vinkovaca. Najavljujemo 17. srpnja onu jednu prekrasno događanje. Meni se sviđa posebno to događanje. To je otvorenje izložbe. Ćemo imati u 9 sati ujutro. Nedjelje u 9 sati ujutro u galeriji otvorenje izložbe mađarskih ručnih radova i kolača. Jeste li sigurni da će u tom vremenu biti posjetitelja nedjelja ujutro? Nedjelja u 9 sati. No, moramo reći da ta izložba traje dok kolača ima. Sve sam rekao. Jel? I u utorak 19. srpnja u 19. sati imamo isto tako jednu veliku izložbu. Vinkovački kraj u velikom ratu. To je organizira povijesno športsko društvo Hrvatski Sokol u suradnji sa Državnim arhivom. Mislim da mi Vinkovčani možemo se tu podsjetiti kako je bilo u tom velikom ratu. To je znači Prvi svjetski rat. No ono što se ne vidi, a... To nas zanima. Ono što se događa iza kulisa, trenutno, iza zastora, mi ne vidimo. Tako je, trenutno u našem kazalištu je besplatna lutkarska likovna radionica. Kako su Vinkovčani zainteresirani za lutke? Pa mogu vam reći, mi smo iznenadili. Imamo li talenata? Pa talente ćemo mi predstaviti na prvoj dječjoj predstavi koja će biti 3.9. u našem kazalištu, gdje ćemo napraviti izložbu radova koji se sad rade i predstaviti tu djecu koja će dobiti besplatne ulaznice za sve dječje predstave u našem gradskom kazalištu. I to su naši članovi, budući redovni posjetitelji gradskog kazališta. Izložbe imaju ovako zanimljiva dva imena, Moja mama i ja i Mogu i sama. Ova pod imenom Moja mama i ja se sastoji o tome da zajedno roditelji, znači mame i djeca, zajedno prave lutke, lutkice šiju, crtaju itd. To je jedno predobro druženje. A ovo Mogu i sama, to je za već odraslije djevojčice i dječake, znači od 5. do 8. razreda. Ja bih tu samo spomenuo još da se zahvaljujem gospođi Mirni Lombarović koja vodi tu radionicu već tradicionalno, pazite, tradicionalno drugu godinu zaredom, ali na godinu ju proširujemo sa još jednom
i iznenađujuće da imamo jako velik odaziv i mogu vam reći igle, konci, vuna, platna, spužvice. Doslovno, sjedila sam za mašinom šila. Evo ga, sve znate. Sve znam. Evo, to je otprilike taj naš mjesec srpanj koji, kad bi rekli da ugasimo svjetla reflektora, e onda počinje opet onaj drugi rad koji se ne vidi. Znači, popravci, popravci bine, popravci ulica, zavesa, zastora. Tokom aktivne sezone se to ošteti, podere i sad mi to spuštamo dole. Vi znate, vi ste glumili, kako znam, jel? Čak bila jedna od boljih glumica. Sad ste otkrili gledateljima. Otkrili smo, da, vi znate šta se sve dešava iza, pa mi to sve moramo spustiti dole. To su velike zavese, to u nas puno više treba. To su kostimi. Kostimi, to se sve, znači sad treba provjeriti, pregledati, pretres, zašit dugmad i tako dalje, pripremiti se za novu sezonu. U novoj sezoni ćemo imati ili to nećemo otkriti još? Pa evo, možemo samo najaviti da potpuno aktivno ulazimo u novu sezonu. Počinjemo kazališnu sezonu. Uh-huh. Počinjemo 18.8. na novoj predstavi koju ćemo premijerno izvesti u 10. mjesecu. Pa mogu reći, radi naslov je San ljetne noći prema motivima Šekspira. S tom predstavom bi htjeli obilježiti godišnjice Šekspira. Predstava koja će biti zanimljiva i za odrasle, duhovita komedija, svi znamo o čem je riječ, ali isto tako i za srednjoškolce koji imaju u lektiri to sve i mogu spomenuti da pomalo nam se sve više i više pridružuju u našem kazalištu učenici naših srednjih škola, naročito gimnazijalci, tehnička škola i tako dalje i ostali. Tako da polako privlačimo nove naraštaje publike. Fino. Ispravite me ako ću sada prosuti nešto. Je li prošla godina bila onako godina prema broju premijera Vinkovačkog kazališta kada su zaista onako mediji dakle dobili informaciju tako da ipak Vinkovačko gradsko kazalište kako ima status profesionalnog? Tako je, da. Prošla za jedan mali grad vrlo... Da, ova prošla sezona, 14. kazališna sezona nam je možda bila sa premijernim naslovima vrlo intenzivna. Moram se zahvaliti Vinkovačkoj televiziji koja nas stvarno prati i medijski i svaku našu priredbu, ali i kako već počeli smo i na Hrvatskoj televiziji, ono, ali ipak stožernoj TV izlaziti izvješća o našim predstavama. Ja sam tu doneo programske knjižice. Kao što vidimo, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 premijernih naslova. Tu su 2 dječje predstave i 4 predstave za odrasle. Od ovih tu 6 naslova možemo se pohvaliti da je na Međunarodnom festivalu u Zaječaru Vlado dobio Brkove Zorana Radmilovića kao najbolji glumac u predstavi Nećeš razbojniće. Ovo što je palo, Pinokio. Poznati, to je naša koprodukcija sa Dječjim kazalištem iz Osijeka, gdje sam ja izuzetno zadovoljan sa tom suradnjom sa Dječjim kazalištem iz Osijeka. Mi smo ove godine napravili dječju pred kraj sezone Čarobni kolač. S Čarobnim kolačem ima puno predstava i tako dalje. Hit predstavu smo napravili, Prveznjaka, s kojim 1.9. gostujemo u Zagrebu i otvaramo... Plus 18, jel? Ne, plus 15. Plus 15. Malo je čudnovat naslov, ali nije to toliko problematično. Predstava, profesori su rekli da je to korektno, da vrlo pažljivo se ide po rubu, ne prelazimo u prostote i tako dalje. Tako da je jedna predstava koja sigurno zabavila je Vinkovčana, da će zabaviti... Nosi, i zabavit će vjerovatno i ostale gledatelje po Hrvatskoj. Hvala vam puno na vašem gostovanju. Stvarno, imate veliki... Imamo, mogli bi puno pričati. Evo, sutra. Hvala vam lijepo što ste dozvolili da se predstavi rad gradskog kazališta. Hvala vama. A mi ćemo, kako kaže moj kolega Marko, do Sikirevaca. Jer tamo je prije nekoliko dana snimljen spot za pjesmu Vesela je Šokadija. To je izgledalo, kaže Marko, kao da su se cijeli Sikirevci obukli, izašli van na ulice i snimali spot. Idemo vidjeti u reportaži o čemu se zapravo radi. Yeah.
Veselo je bilo u Sikirevcima, oživjela je slavonska tradicija i baština. Okupila su se u malom slavonskom selu najveća imena slavonske pjesme. Gdje bi se pokazalo kako je lijepo kod nas i kako imamo i lijepi običaj i nošnje i kuće i okućnice i sve živo što je vezano uz život Slavonije. Moramo znati gdje smo, što smo, dakle smo, da nam ne poljulja sve ovo izvana. Globalizacija je, ali ne dajmo se, moramo znati to smutko se. Od djetinjstva sam uključen u ovakva događanja i kulturno-politička društva i narodne običaje, tako da mi je to jedno zadovoljstvo i gušta je biti danas ovdje sa svim ovim ljudima. Našli su se u Sikirevcima tako najbolji tamburaši Šokadije, Slavonije. Nazvani pod jednim imenom tamburaši Šokadije, kako bi snimili spot za narodnu pjesmu Vesela je Šokadija. Prvi put su okupljeni svi na jednom mjestu na ovako velikom projektu, a velike zasluge za sve ima Tihomir Ivanetić. Pa bilo je teško prvo što smo krenuli, imao sam ideju napraviti jednu takvu pjesmu, znači vratiti malo tamburu u fundament, jer već se to izgubilo u medijima i to. Prvo dok sam okupio te bardove tamburaške scene, sam i stavio tu pjesmu u studiju svoj Ivanetić Sound, gdje sam snimio tu pjesmu i onda sam dalje prema mojoj matičnoj kući Croatia Records, gdje je gospodin Želimir Bogogredac to prihvatio obje ručke, jedan ovakav projekt. Mislim, ovo je jedno, stvarno, koliko vi vidite, ovdje jedan povijesni trenutak za, ajmo reći, izvornu tamburu. Tako da, evo, na kraju smo uspjeli pokupiti sve ove 400-500 statista, vrh glazbene scene tamburaša, gdje smo, evo, stavili to jedno snimanje u jednom autohtonom selu, jel, Sikirevci. On je veliki projektant, on skroz nešto projektira, tako je projektirao ovaj događaj večeras, Bože danas, da bi, kako bi pokazali sve ljepote koje imamo u Slavoniji, nošnje, običaja. Tek smo počeli snimati, ali još čujem da ima još više lokacija gdje će se to sve objediniti u jedan spot. Iz kojeg razloga ste se vi priključili? Iz jednostavnog razloga, zato što to volim i što je to moj kraj. Volim ljude u nošnjama, volim folklor, no evo, život mi odnio dalje da se bavim profesionalnom glazbom i nemam vremena puno za ovo. U svakom slučaju, zbog očuvanja ove naše hrvatske tradicijske kulture, zbog Darka Ergotića, zbog Tihomira Ivanetića, zbog svih ovih prijatelja koji su se skupili ovdje, zbog svih ovih ljudi koji su stvarno na ovoj ručini se ogupljaju s prekrasne narodne nošnje, ali da se vidimo u krajnjoj liniji. Ja sam u stvari najstariji tamburaš ovdje momentalno. Od ovih tamburaša koji sviramo. To je skupljeno, nisu tamburaški sastavi kompletni, nego iz svakog sastava po jedan, dva, tri, već zavisi kako ko. Ja sam od Bečara, još stari Bečari više ne sviraju, ostarili su, a ja sam još ostao, još mogu. Imate li nasljednika, ima li dovoljno još uvijek Bečara u Slavoniji? Pa ima, samo ovaj primaša ima jako puno, samo moram im reći da ne cifraju puno. Nek sviraju malo po šokački, po slavonski, oštro, ne puno cifrati. Spot i pjesma bazirani su na vrijednostima života Šokca u pravom slavonskom selu, a izbor je pao na Sikirevce. Pa mnogi me zezaju zato što sam tu oženjen iz ovog sela, ali to je znači selo koje stvarno tako živi sa tradicijom i ljudi koji imaju veliko srce i ljudi su koji su stvarno tu za pomoć. Kroz ovo se mi jako lijepo promoviramo. Svi oni koji budu gledali ovaj spot moće vidjeti i ljepote našega mjesta, naše općine. Ovoga lijepoga krajolika, ovog lijepog sela, naše lijepe crkve
a i na kraju ovih kudovaca i svih onih koji su udjeluju tu, ovi lijepi i bogati nošnji. Izbor se pokazao odličan. Ja sam u Sikirevcima bio već jednom, ne znam koliko, 700, 800, 900 puta. Moj basista, inače, Franc Ljubomir Brca iz Sikirevaca, pa smo puno puta tu i nastupali i ovako smo dolazili provoditi se. Bečari kad smo bili mlađi, sad sam ja malo stariji, više baš ne dolazim često, ali volim doći u Sikirevce. Danas je ovdje svečano i nama je osobno drago da se to održava u našem selu, da smo domaćini ovog jednog projekta koji će zaživjeti, koji će biti viđen u velikom auditoriju i drago nam je da smo ugostili sve te kudovce, sve te konjogojice, sve poznate naše tamburaše i drago nam je da smo u našim Sikirevcima to odvije. I evo jedna pjesma koja nas podsjeća na neka stara vremena, gdje evo svi smo se složili, pomalo se zaboravljaju, pa smo mi samim ovim spotom i ovom pjesmom i ovom evo, organizacijski stvarno velikom manifestacijom, kako da to kažemo, odlučili malo vratiti toj zaborav i pokazati mladima da još uvijek Šokadija postoji kod nas. Snimanje spota vratilo je mnoga sjećanja unazad. Uz pjesmu se prisjetimo toga svega i lipo je da sjetiti se na kakav. Je li bilo ljepše tamo? Bili mlađi pa je bilo sve ljepše, ali lipo i sada. Ja uživam kad gledam unuke mi idu u kud, sin ide u kud, sve su to moja djeca, unučadi djeca i onda uživam u tome kad ispremam i uživam u tome. Koji vam pale tradicijski običaj možda? Tradicijski običaj. Pa recimo na cvjetnicu kad se spremalo se onda vodnice kod nas i lipo se spremalo, sad to više se ne baš tako ne sprema na cvjetnicu što je bilo. A općenito drži li se u Sikirevcima da tradicija? Drži se, do običaja se sve se drži i za Božić i za Uskrs i za Brašančevo i za to. Eto, na cvjetnicu smo se spremali uvijek u vodnice i u bjelače. Starije su se spremali u bjelače, mlađe su se spremali u vodnice. Eto, se sad više baš ne, a ovo se sve drugo dosta održao. Prekrasno. Posjećamo se mladi dana kad smo bile mlade, kad smo išli u kud i kad smo pjevale i kad smo igrale, pjevale, veselili se, bečarce, svatovce i sve to bilo je stvarno fino. Drže li mladi u Sikirevcima do tradicije? Pa dosta se drži kod nas, da. Fino održava se sve to. I pjeva se, ide se u kud i u skupine te pjevačke i tako da. Jesu li vam bilo ipak tavo ljepša vremena? Onda su bila ljepša, da. Jesu, da. Prisjećate? Navečer smo pjevali uvijek, kad idemo s pjevanja, kad idemo s kuda, uvijek smo po drumu pjevale na polju i tako, sjedile na krupčicama i pjevale i družile se i tako bilo je. Jel vam drago danas kad vidite kako je to pa živio? Pa je, baš je prekrasno, da, baš je lijepo, da. Ovim spotom dočarat će se upravo to, vjerodostojan život u malom pitomnom slavonskom selu. U snimanju je sudjelovalo više stotina statista, a premijera spota očekuje se kroz nekoliko tjedana. U Sikirevcima puno tradicije, puno snaša i tamburaša, a pun studio tamburaša, odnosno jedan jedini je kod nas u studiju Vinkovačke televizije u emisiji Ljeto u ravnici, a to je Mario Bubanjac iz tamburaškog sastava Vranac. Pa dobar dan, i gdje je tambura? Dobar dan, tambura odmara. Naporno je i njoj, kamo li nam. Ama zašto? Neka je malo, neka odmori. Uh-huh. Bome, radila je dobrano. Dobro, a što je radila? Pa bude, gdje je sve svirala? To... U Slavoni, bome unazad nešto je sitno, ali više je snimala dolje u Hercegovini. Je, bila je u Hercegovini, mm-hmm. bila je i diljem Lijepe naše i u našoj Slavoni, bila je svuda. Super, družili smo se, putovali smo. Dobro, nek odmori malo. Odlično. Zauvijek ti i ja. Nova singlica tamburaškog sastava Vranac, evo prije koliko, dva tjedna. Da, tako, dva tjedna, ste prezentirali u gradu Vinkovcima na našem na Korzu. Vinkovačkom Korzu. I bila Korzu. Nam je baš čast što smo mogli, što je bilo to sve gotovo i kao to je to. Super, imamo koncert u Vinkovcima na trgu, petak, hoće biti gotovo, hoće i... E tako da smo imali predpremijeru na Vinkovačkom Korzu, evo naši Vinkovčani su imali... Stvarno fair, korektno od vas. Pa to se od nas i očekuje ako smo Vinkovčani, da naši ljudi, evo, da im pružimo tu priliku da se pohvalimo s našim uratkom.
Naravno, naši ljudi su sudjelovali u kreiranju vašeg novog spota za vašu novu pjesmu. Pa sve ali, naša ekipa. Sve da. Vaša ekipa, ali nije bilo naše podneblje. Evo, išli ste dakle u Hercegovinu. Pa je, Marko Zeki. Popularne kravice. Pa tako, svašta nešta. Pa evo, ima tu cijela priča oko tog spota i samih ljudi koji su radili oko spota, pjesme i na kraju krajeva i lokacije. Marko Zeljković Zelja je autor teksta i glazbe za pjesmu. Uh-huh. Često surađujete s njim. Je, tako? Marko uh-huh. sve naše spotove, odnosno samo jedan nije. Ovo je sve naše spotove snima, tako i ovaj. Evo, znači, on je radio i spot i pjesmu i sve ovoga puta. Marko ima strašno izgleda ideju za sve. Uh-huh. A Ljubuški, odnosno Kravice, znači okolica Ljubuškog u Bosni i Hercegovini, mi opet smo tamo vezani, ne znam, tim našim koncertima, svirkama, stekli smo puno prijatelja. Često idete, jel? Međugorje smo, i tamo. Međugorje, Ljubuški, onako tamo nam je drugi dom, da se tako kaže. I evo, upravo zbog tih prijatelja da nam je bilo puno lakše, ima i prekrasnih lokacija. Mm-hmm. Kod nas u Slavoniji sve htjeli smo nešto malo drugačije, nekakve slapove, nešto, evo tamo smo našli lokaciju prekrasnu. Ja se moram zahvaliti našoj Meliti Antunović, bez koje to, ja mislim, ne bi ništa mi uspjeli. Mm-hmm. Znači, Melita je... A što je Melita odradila? Melita je odradila sve. A žena? Žena je producent mm-hmm. spota, jer odavlje telefonom Stanko i Martina su dole bili naša desna ruka. Znači, što god smo mi trebali... To je došlo do toga da smo se mi kladili koliko njoj treba da riješi nešto. Znači, ona što za 5 minuta digne slušalicu i ovo je riješeno. Evo, hvala je velika, znači Meliti, Stanku, Martini, svima hvala velika, jer bez njih bi to bilo gotovo nemoguće. Lijepo, znači zadovoljni ste onda i spotom i cjelokup finalni proizvod je onakav kakav ste zamišljali, to je sigurno, potvrdi. Je, mi smo se trudili, svim, kao i oko svake pjese, mi se damo 100%, bendi i više od 100% i želimo uvijek najbolje. Uh-huh. E sad, publika će odlučiti da li je to dobro. Što smo uradili, mi se nadamo da je, nama se sviđa, vjerujemo u spot i u pjesmu, tako malo je drugačija nego do sada, ali evo i autor se promijenio, tako da evo nadamo se da će publika prihvatiti, da će se svidjeti publici. Ti si nam sam danas, neposredno evo prije uključenja, dakle momci su otišli u razno razne medije diljem cijele Hrvatske, dakle možemo reći da je pjesma itekako prepoznata. Što to Vranac planira dalje? Dakle, na ovoj pjesmi sigurno nećete ostati. Ne, znači ova je pjesma samo dio novog albuma, uh-huh. vrijedno radimo u studiju kod Branimira Jovanovca Bani u Gradištu. On je čovjek producent pjesme. Uh-huh. Prije svega i evo, producent cijelog našeg albuma Laže medene, tako će biti i ovoga idućeg albuma. Radimo na njemu vrijedno. Evo, nadam se da će biti dobrih pjesama i prepoznatih pjesama na tragu pjesama koje su na prvom albumu. A daj mi reci, Ljeto u Ravnici, hoćete li nam svirati ovog ljeta ovdje ili se selite na Jadransku obalu? Pa nećemo. Na Jadransku obalu selimo privatnom aranžmanu. Mm-hmm. Pa lijepo, što malo trebate i vi odmoriti. Je, dogovorili smo se, imamo jedan vikend slobodno, idemo lijepo svi na more, idemo se malo odmoriti, idemo napuniti baterije, jer u istinu nam je raspored popunjen. Hvala Bogu, evo, i privatnih svirke u nekim privatnim aranžmanima i javnih nastupa po klubovima, po trgovima, ima nas svuda. Tako da, evo, odlučili smo se uzeti malo ljeto da se napunimo baterije. Lijepo, i povesti žene i djece. Je, i svi naravno, zajedno, i obitelji, druženje. Željni smo jedni drugih. Preko godine, to je sigurno. Je, raspored nam je gust. Radi se, ali evo, razumijevanje ima od strane obitelji. Svi znaju da mi to volimo, da mi to radimo s ljubavlju i to iziskuje izostanke od kuće, znači putovanja, probe, svirke, tako da evo sad ovo 2 tjedna. Lijepo, vi ćete se kupati, uživati, a mi ćemo voditi i našu emisiju Ljeto u Ravnici. Ona ide i dalje svakoga utorka i četvrtka. Evo, ako nisi znao, evo, odmah to gledateljima moramo reći. Za utorak sam znao, za četvrtak nisam. Za četvrtak nisi. Evo, sad znaš, u istom vremenu. Mi ćemo ovu emisiju, kako drugačije zaključiti nego vašom novom pjesmom i vašim novim spotom Zauvijek ti i ja. Mario, hvala puno. Pozdravi, dečke, kada opet dođete. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu i hvala vam na tome što ste nam dali priliku da se pohvalimo s evo našim novim uratkom. Ha, tko će koga ako ne svoj tako svoga. Je, hvala tako, puno. Hvala puno. Dragi gledatelji, toliko od nas za ovaj utorak i za ovo Ljeto u Ravnici. S vama smo ponovno u četvrtak, također u 17:30. Završavamo spotom, odnosno pjesmom tamburaškog sastava Vranac, Zauvijek ti i ja. Lijepi vam pozdrav.
Dugo tražio sam ljubav, čekao na tajni znak. Ti si bila iza ugla, isti disali smo zrak. Nisam znao da je sreća tu pred mojim vratima, da je stigla iz daleka i da korak sam doznao. Ljepota tvoja sunce zasjenila je i jednim pogledom ja našao sam sve i pjevam sad. Cijeli svijet da zna da moja si, da tvoj sam ja, da oči te sjaje za mene. Tražio sam riječi koje stale bi u stih, da ti pjesmo mogu reći da si najbolja od svih. I da kraj tebe se budi prepun novih nadanja, i da ovo srce ludi kad te nema najdraža. Ljepota tvoja sunce zasjenila je i jednim pogledom ja našao sam sve.